I ranije ste imali kontakt sa Crnom Gorom. Sada ste tu u novim uslovima. Pa, moj kontakt počinje početkom moga života. Ja nisam vjerovatno imao ni mjesec dana kada sam stupio na tle ovo u Bar, gdje sam živeo jedan period, zatim u Kotor. A kako je moj otac bio privatni oficir, to smo se selili često iz mjesta u mjesto i tako da smo prošli još, posle Bara i Kotora, još po nekim mjestima smo bili. A kasnije? Kasnije sam bio na drugi način vezan za Crnu Goru i porodičnim vezama i nečim što sam nekako sve ovo i Crnu Goru, a i sve krajeve ove nekadašnje Jugoslavije smatrao svojom zemljom, svojom domovinom. Bio sam na nju ponosan. Sada neke delove ove zemlje nemam pravo da budem ponosan više, ali vezan sam bio kroz svoje stvaralaštvo. Moja prva kompozicija, apsolutno prva koju sam napisao, vokalna kompozicija, to je Lovćenu. Ja sam je nazvao Oda Lovćenu, ali kod Njegoša je to Lovćenu. Za mešoviti hor, to je kao gimnazijalac napisao. I kroz moje dalje stvaralaštvo sam uvijek bio konstantno na neki način vezan za Crnu Goru, ili da budem konkretni, više za Njegoša. Jer sam dosta radio tu. I sada se vjerovatno zatvara krug gdje sam prohodao, gdje sam počeo svoje prve dane, vjerovatno se tu završava igrom sudbine i nekakav životni, i stvaralački i životni krug. Tu ste i na akademiji, kao što ste i prije rata isto gostovali. Ovdje ja radim 10-ak godina i više na ovoj akademiji. Ranije sam dolazio ovdje, putovao, sarađivao, sada sam ovdje stalno. I svoj stvaralački opus ovdje zaokružujem time što svoje iskustvo kompozitorsko prenosim na studente kojima predajem kompoziciju ovdje i nastavljam svoj život kroz njih.